Giovanni, 6. mjesto, izboreno finale, na kraju razočaranje ili ipak stanje stvari kako se moglo i očekivati? Gledaj, mogu reći samo da je bilo jako teško natjecanje, uvjeti su bili jako teški, to se vidjelo po rezultatima u kvalifikacijama. 118 trebalo za finale, inače 118 je jako daleko od finala. To je znak da su bili teški uvjeti. Ja sam imao u kvalifikacijama 3. rezultat, tako da u kvalifikacijama sam zadovoljan s rezultatom. U finalu, nažalost, imao sam poteškoća sa zakašnjenjem mete. I to odmah sam na početku spustio pušku na prvu metu i nisam se mogao tu snaći i onda sam počeo glas, pa mijenjao sam glas i evo, na kraju sam radio nešto što nikad ne radim i tu malo pala koncentracija ispalo kako je ispalo. Nema tragedije i dalje ima prilika za izboriti Tokio. Da, imamo još svjetski kup u Finskoj, krajem 8. mjeseca, europsko prvenstvo, to je 9. mjesec i druge godine isto na europskom, isto će se dijeliti 2 kvote. Ništa, treba zaboraviti na natjecanje, glavu gore i fokusira se sad za svjetsko, koje nažalost nema kvota, ali evo, bitna je i tamo sigurno medalja, ili pojedinačno ili u ekipnoj konkurenciji. I drži se po rama i idemo dalje. Nakon ovih europskih igara, jedan konkurent za Tokio je manje, jel? Je. Davor Kostelevski je osvojio zlato i tu je osvojio i kvotu za Tokio. I evo. Automatski je olakšan put i vama ostalima koji... Da, bit će lakše na europsko. Može biti da će biti u finalu, pa će biti možda i kvota, bit će za 3. i 4. mjesto. Moguće da se to dešava. Ništa, Gianni, svako dobro želimo. Hvala lijepo. Hvala. Bok.